Od 4. do 6. ožujka u Vili Antonio održavali su se šesti dani antifašista u Opatiji, koji su bili posvećeni stradavanju djece. Prvog dana prikazan je film Posljednji let Petra Ginca, gostovao je Branko Lustig i Igor Bajok, drugog dana organiziran je posjet selu Lipa, a jučer su dani završeni tribinom Djeca žrtve rata, u kojoj se raspravljalo o različitim oblicima patnje djeci tijekom rata. Organizatori ovih trodnevnih manifestacija u Vili Antoniju su Udruga antifašističkih boraca i antifašista grada Opatije i Gimnazija Eugena Kumičića Opatija. Upravo ova gimnazija, kao i mnoge druge u ratnom razdoblju, primili su u školske klupe prognanu djecu iz Slavonije i Dubrovnika, te se suočavali sa njihovim traumama. Snalazili su se kako su znali. Tada nismo imali oformljene stručne timove unutar škole, pa je svaki razrednik i predmetni nastavnik pomagao koliko je mogao. Oni čitavo svoje obrazovanje 4 godine u Opatiji nisu znali za situaciju svoje obitelji, čitave obitelji. U periodu od svibnja 1991. do travnja 1994. godine u Hrvatskoj je ubijeno 265 djece. 52 se smatra nestalim, 957 je ranjeno, 5497 je izgubilo roditelje, 74 oba roditelja. Uništeno je 528 odgojnih institucija. Većina će cijelog života nositi fizičke i u većoj mjeri psihičke ožiljke koji potisnuti nisu i zaliječeni. Ono što je strašno meni, to je da ta djeca zapravo su se našla u situaciju koju apsolutno nisu razumjeli. Kad se preko noći sruši svijet, preko noći ti roditelji nisu oni od prije, ne stanuješ u svom domu, nemaš više svoje prijatelje, gledaš ljude oko sebe koji umiru, a djeca to ne razumiju. Samim tim u svojim glavama stvorili su novi svijet i percepcije o događajima da bi se odmakli od svega. Jedno i drugo nije dobro jer utječe na mentalno zdravlje i uvijek postoji okidač za ponovno proživljavanje trauma. Pomoć nije pružena svoj djeci u onoj mjeri koliko je to bilo potrebno. A danas su to ljudi u svojim zrelim godinama koji su s više ili manje uspjeha naučili živjeti s tim. Bolesno smo društvo pojedinaca koje ne želi nikome pomoći i vodi brigu samo o sebi, čulo se na tribini. Pa stoga ne čudi da se svi oni koji su proživjeli traume s njima snalaze sami. Oleg Mandić, posljednji logoraš koji je napustio Auschwitz i svoje traume liječi posjećujući mjesto zločina svake godine. A Marijan Gubina svoje doživljaje prenio je u knjigu 260 dana s kojom promiče nenasilje po bilo kojoj osnovi, te šalje poruku ne osuđujte i ne mrzite. A upravo je to bila i poruka ove tribine. Prvo, nemojmo imati takav nekakav negativan stav prema ljudima koji imaju probleme, jer onda to, ma šta oni branitelji ili šta ona djeca, više dosta toga. Moramo shvatiti da su ljudi imali traume, moramo pomoći kao društvo da shvate da ih razumijemo i da ćemo pomoć maksimalno koliko možemo i da negdje počnemo ponovo se družiti, razumijeti jedni druge.